Dakle, to je ista priča koja je izašla na prošle parlamentarne izbore, tako da mi nismo ni tada bili dio te priče, ne znam zašto uopće to pitanje nama. Dakle, MOST je jasno definirana opcija od centra na desno, koja je ove protekle 4 godine bila pokretačka snaga u borbi protiv korupcije, ali koja je bila suprotstavljena i tom lijevom bloku i HDZ-u za vrijeme onih suludih korona mjera. Sad se pokazalo da sve ono što smo govorili da je bilo točno, da su COVID potvrde upravo služile tome da se virus širi tamo gdje se nije smio širiti, a to su bolnice i starački domovi. I tada smo ustali u obranu sloboda hrvatskih građana, jedini napadani s ljevice i od HDZ-a. Isto tako i oko ilegalnih migracija, jedina smo politička opcija koja ima čvrst stav, a taj stav je poštivanje hrvatskih zakona, nulta stopa tolerancije na ilegalne migracije i slanje vojske na državnu granicu. Tako da u tom smislu mi dio te priče nismo, niti smo željeli biti. Mislim da hrvatski građani prepoznaju koja je jedina autentična opcija koja se ne samo suprotstavlja korupciji, nego koju ovaj naglo probuđeni sada predizborno domoljubni HDZ ne može optužiti da nije za nacionalni identitet, za hrvatski jezik, za zaštitu hrvatskih vrijednosti i obitelji. Dakle, mi smo suprotstavljeni na tim razinama i HDZ-u, a i udruženoj ljevici. Da se radi ponovno na udruženu ljevicu, ako oni budu u stanju formirati bilo većinsku, bilo manjinsku vladu, je li MOST spreman dati neku potporu? Dakle, mi izlazimo na ove izbore sa svojim kandidatom za premijera i sa svojim programom. Tražimo potporu hrvatskog naroda, hrvatskih građana za tog kandidata i za naše politike i program. Tko će nas podržati, to ćemo vidjeti nakon izbora, hoće li se moći sastaviti vlast. Ono što je sigurno i što vam mogu reći, mi ćemo učiniti sve da HDZ pošaljemo u oporbu.